Šta štipice? Dobar dan. Evo, danas smo na stožeru imali temu obnove kulturno-povijesne cjeline. To je pripremna faza izrade kompletne dokumentacije. Sukladno zakonu o obnovi, obvezu izrade cjelovitog projekta obnove kulturno-povijesnih cjelina na ovom području preuzima Ministarstvo kulture i medija. U sljedećoj fazi, prije završetka te dokumentacije, obavit će se konzultacije sa svim jedinicama lokalne samouprave. Međutim, ono što smo danas prezentirali je plan podupiranja i razupiranja pojedinačno zaštićenih kulturnih dobara u kulturno-povijesnoj cjelini. Se ne radi o velikom broju zgrada, ne radi se o velikom broju kvadrata i mi smo kao vlada, pa onda i mi koji smo kao resor zaduženi za kulturnu baštinu, zaista odlučni da to napravimo u najkraćem mogućem roku, ali naravno poštujući sve upute struke. Ono što svakako treba reći, da će obnova biti takva da će se čuvati sva obilježja kulturno-povijesne